Glava 33. Čuj, dakle, Jobe, besjedu moju i slušaj sve riječi moje. Evo sad otvaram usta svoja, govori jezik moj u ustima mojim. Po pravom srcu mom bit će riječi moje i misao čistu izreći će usne moje. Duh Božji stvorio me je i dah svemogućega dao mi je život. Ako možeš, odgovori mi, pripravi se i stani mi nasuprot. Evo, ja ću biti mjesto Boga kao što si rekao. Od kala sam načinjen i ja. Eto, strah moj neće te strašiti i ruka moja neće te tištati. Rekao si dakle predamnom i čuo sam glas tvojih riječi. Čist sam, bez grijeha, prav sam i nema bezakonja na meni. Evo, traži zadjevicu sa mnom, drži me za svoga neprijatelja. Meče uklade noge moje, vreba po svim stazama mojim. Eto, u tom nisi pravedan, odgovaram ti, jer je Bog veći od čovjeka. Zašto se preš s njim, što za sva djela svoja ne odgovara? Jedan put govori Bog i dva puta, ali čovjek ne pazi. U snu, u utvari noćnoj, kad tvrd san padne na ljude, kad spavaju u postelji, tada otvara uho ljudima i nauku im zapečačava, da bi odvratio čovjeka od djela njegova i zaklonio od njega oholost, da bi sačuvao dušu njegovu od jame i život njegov da ne naiđe na mač. I kara ga bolovima na postelji njegovoj i sve kosti njegove teškom bolešću, tako da se životu njegovu gadi hljeb i duši njegovoj jelo najmilije. Nestaje tijela njegova na očigled i izlamaju se kosti njegove koje se prije nijesu vidjele. I duša se njegova približuje grobu i život njegov smrti. Ako ima glasnika, tumača, jednoga od tisuće koji bi kazao čovjeku dužnost njegovu, tada će se smilovati nanj i reći će: izbavi ga da ne otide u grob, našao sam otkup. I pomladit će se tijelo njegovo kao u djeteta i povratit će se na dane mladosti svoje. Molit će se Bogu i pomilovat će ga i gledat će lice njegovo radujući se i vratit će čovjeku po pravdi njegovoj. Gledajući ljudi reći će: bijah zgriješio i što je pravo izvrnuo, ali mi ne pomože. On izbavi dušu moju da ne otide u jamu i život moj da gleda svjetlost. Gle, sve ovo čini Bog dva puta i tri puta čovjeku, da bi povratio dušu njegovu od jame, da bi ga obasjavala svjetlost živih. Pazi, Jobe, slušaj me, muči da ja govorim. Ako imaš što reći, odgovori mi. Govori, jer sam te rad opravdati. Ako li ne, slušaj ti mene, muči i naučit ću te mudrosti.